Poštovane gledateljice i gledatelji, vrijeme je za novu emisiju u kojoj putujemo oko Zagrebačke županije u potrazi za novim pričama. Prošlog tjedna bili smo na izložbi knjige poznatog fotografa te u poljoprivrednom vrtu u samom centru grada. Posjetili smo i radionicu bubnjanja, ali i neke nove projekte koji su u izgradnji. Ni ovoga puta nismo zaboravili da je u zdravom tijelu zdravi duh, pa imamo za vas i neke dobre sportske priče. Dobrodošli u Zagrebački prsten. Velika Gorica prvi je grad na književnoj turneji poznatog hrvatskog fotografa Damira Hojke. On se velikogoričkoj publici predstavio sa svojom prvom dječjom knjigom Pustolovine Tizi Enili Eksperiment, kojom mlade čitatelje uvodi u zabavni svijet znanstvene fantastike. Ispred gradske knjižnice Galženica u Velikoj Gorici održana je promocija nove knjige poznatog hrvatskog fotografa Damira Hojke Pustolovine Tizi Enili Eksperiment. Svoju prvu dječju knjigu pisao je 6 mjeseci, a Velika Gorica bila je prvi grad van Zagreba na njegovoj književnoj turneji. Pa dječja književnost u stvari nije bio ciljani nekakav plan, nego je to bio jednostavno logični razvoj događanja. Dakle, ja sam želio na neki način prenijeti ideju o upgradeu edukacije i razmišljao sam na koji način to napraviti, koji je u stvari taj kome to trebam prvo reći. A prvo kome želim reći, dakle, su sama djeca. Damir Hojka je, kako kaže, samouki pisac koji voli čitati beletristiku. Govori da je ideja za ovu knjigu izašla iz ideje koja se počela rađati prije 5-6 godina, a prilikom samog pisanja surađivao je sa znanstvenicima s Instituta Ruđer Bošković kako bi se uvjerio da je radnja njegova romana znanstveno moguća. Tizi Enili nije nastala onako u par minuta, niti u par mjeseci, nego par godina se nekako kuhala. Generalno, kad radim projekte, oni su rezultat nečega što sam razmišljao godinama prije toga. Tako da ja volim govoriti u stvari o bilo kojem projektu, to Vedran eto najbolje zna, da čovjek ako je kreativac, radoznalo promatra svijet oko sebe i u krajnjoj liniji u jednom momentu mu valjda se te svi momenti koje je zapazio skupe u nekakav fokus, u nekakvu točku i tu se nekakva iskra ideja rodi. Glavna junakinja je radoznala 10-godišnja djevojčica Tizi Enili, koja s roditeljima, inače vrhunskim znanstvenicima, živi u gradu Gea na istoimenom otoku. Mislim da bit cijele edukacije i promjene leži u dva velika momenta. Dakle, prvi, naučiti djecu kako učiti, a tek poslije ih onda dakle, voditi prema tome da im daš egzaktna znanja. Damir Hojka nagrađivan je hrvatski fotograf s više od 30 godina profesionalnog iskustva. Izlagao je na više od 90 samostalnih i grupnih izložbi, objavio 1000 fotografija, 3 fotomonografije, esej o fotografiji Fotosofija i nagrađeni SF roman Ksavija. Samobor iz kraja 18. stoljeća ponovo je oživio zahvaljujući vjernom prikazu staroga grada na maketi koju je godinama radio Marijan Majdak. Maketa je rađena prema preciznim nacrtima istog stoljeća, a jedinstvena je utoliko što je rađena u omjeru 1:100, odnosno sastoji se od 5 ploča veličine 1x1 metar, što je puno veće od uobičajenih prikaza. Stari dio grada Samobora, kakav je bio krajem 18. stoljeća, sada se može pogledati svakodnevno na autobusnom kolodvoru u ovom gradu. Ova jedinstvena maketa rad je pasioniranog maketara Marijana Majdaka, koji je iz ljubavi i nostalgije prema Samoboru napravio posvetu gradu i stanovnicima. To je sve onako kako mora biti. Tu nema ništa da sam ja neke izmišljao. To je moralo biti sve po knjigama. Znači, radio je prema karti Antuna Petra Pramsbergera, koja je izrađena 1764. godine, ali neke stvari morao dodati čisto radi interesantnosti, znači, koje su se dodale krajem stoljeća. Marijan je iz Zagreba 50. godina prošlog stoljeća doselio u Samobor i odmah se zaljubio u grad i način života. Kasnije ga je život odveo u Njemačku, gdje je proveo svoj radni vijek, ali nikad nije zaboravio svoj voljeni grad. Dapače, tada se posvetio proučavanju starih karata i izradi istovjetne makete u omjeru 1:100. Maketa je na kraju dosegnula 15 kvadrata, odnosno 5 ploča veličine 1x1 metar. Prvo nacrte. Najprije mi je bilo najteže oblikovati kuće. Kuće su, ne mreš napraviti jednostavne. Moraš sad ovak, ne, to me je najviše zadržavalo. Onda je trebalo napraviti koce, trebalo je napraviti kokošince, svinjce, kozlece, štagle, štale, plugovi, sve. Ne.
Bilo je potrebno 12 godina kako bi ova maketa našla svoje pravo mjesto na kojemu će mamiti poglede svakog prolaznika. 12 godina se radila samo maketa, znači od 1989. do 2001. godine. To je negdje bilo 3110 sati, tako nešto, to onak varira brojka, plus još morate računati, znači restauracija nekih pol godine, tako da to je skoro 4000 sata sigurno. Uspjeli smo ju napokon prezentirati na velikom prostoru, jako dobro osvjetljenom kao što vidite. I evo, jako smo sretni s tim, zato što je opet to neki, ajmo reći, povijesni prikaz starog grada Samobora. Pa iako je kroz vrijeme često mijenjala mjesta, maketa Samobora iz 1764. godine sada je pronašla svoj trajni dom na autobusnom kolodvoru povodom Međunarodnog dana muzeja. Gdje je tema zapravo ponovno osmišljavanje, to jest izazovna vremena za muzeje, i odlučili smo evo predstaviti eksponat javnosti izvan muzeja. Danas mi je ona kao veliki pao kamen sa srca. Želim da to Samobor i turisti i svi drugi vidio kako je to nekada bilo. Gospodin Majdak kaže kako se sav rad i trud isplatio, te iznimno sretan što je stari Samobor konačno pronašao svoj trajni dom na mjestu koje je svima dostupno. Ne postoji osoba bez ritma i sluha. Svaka osoba ima ritam, svoj ritam, kaže voditelj radionice bubnjanja Branko Trajkov, bubnjar glazbene grupe Zabranjeno pušenje. Branko je ujedno i voditelj radionice bubnjanja koja se ovaj mjesec održava u Kravarskom u sklopu projekta Pokrenimo kok. Zvukovi bubnjanja svaku srijedu u svibnju odjekuju u Kravarskom. U sklopu projekta Pokrenimo kok, udruga 5+ organizirala je još jednu radionicu bubnjanja u suradnji s Brankom Trajkovom, inače bubnjarom legendarne glazbene skupine Zabranjeno pušenje. Branko ovakve radionice organizira preko 10 godina. 10 godina smo radili sa djecom žrtvama mina. Živjeli smo s njima u bolnici, u Rovinju, po mjeseci i pol, i odande smo išli na svirke preko ljeta, i to je tako bilo jedno 10 godina i to je bilo super. Iz tih druženja su zapravo izašle nastale ove moje radionice, i sada mogu pomalo neskromno reći da zapravo imam jednu prekrasnu misiju, da ljudima objašnjavam da je glazba najbitnija stvar u životu. Uz brojne druge radionice su financirane od strane Europske unije iz Europskog socijalnog fonda koje udruga 5+ provodi u Kravarskom, kažu kako je ova mještanima najzanimljivija. Radionica je odlična, moram napomenuti da smo mi već imali suradnju sa gospodinom Trakom kroz jedan drugi europski projekt, i ta radionica je nekako naišla na najbolji odaziv kod korisnika. Ovakvim tipom radionice oduševljen je i Terens, stanovnik Kravarskog, koji je u ovo mjesto iz Engleske doselio prije godinu dana. On je inače i sam bubnjar, pa su mu ovakve radionice još i draže. Jako volim to. Da, ja sam definitivno za to. Da, mislim, to je bitno za zdrav i ljudima. I ako imamo priliku za to, ja mislim, to je baš bitno za zdrav i ljudi i za zajednici. Svojim dosadašnjim iskustvima Branko je brojnim ljudima pomogao upravo kroz glazbu i ritam. Ogromno iskustvo po razno raznim ustanovama, djeca sa specijalnim potrebama, bolnice, škole. Uglavnom ovoga, kako s kim? Neka djeca trebaju ujedinjavanje u grupama, znači mi zapravo gradimo jednu skladnu zajednicu. Sad recimo djeca sa poremećajem autizma, s njima se uglavnom družim, neću reći radim, ja s nikim ne radim, družim se uz glazbu, to radimo jedan na jedan. Ne postoji osoba bez ritma i sluha, svaka osoba ima ritam, svoj ritam, kaže voditelj ove radionice bubnjanja. Znači, cilj radionica nije nikakvo učenje sviranja, neću nikog da učit svirat, međutim, cilj je da se izražavamo svojim osobnim zvukovima. Ritam je ritam srca, taj ritam je ritam disanja, taj ritam je ritam hodanja, skakanja, sve su to ritmovi koje imamo. I imaju je sve životinje, zapravo imaju svoj ritam, pa i biljke. Smo da stimuliramo tu nevještinu, nego taj osjećaj da nešto što je u našem srcu, u našem disanju,
da to osvijestimo i prenesemo to u ruke, noge. Tijekom svibnja bit će još ovakvih radionica, pa se pozivaju svi zainteresirani da se priključe i pronađu svoj unutarnji ritam. Poljoprivredni vrt usred grada više nije takva nepoznanica, a posebno ne Zaprešićanima. Prošle godine Kristijan Grgas počeo iznajmljivati vrtove u središtu Zaprešića, što je izazvalo veliki interes među građanima. Ove godine osigurao je i neke dodatne sadržaje za sve one koji su odlučili uzgajati svoje voće i povrće u ovoj urbanoj sredini. Veliki broj građana Zaprešića prošle godine odlučio se na najam parcela na kojima su imali prilike zasaditi svoje voće i povrće. Nije mnogo drugačije niti ove godine, što pokazuje da je u Zaprešiću vlada veliki interes za urbane vrtove. Nisam očekivao da će živjeti ovim tempom, stvarno evo, parcele su se sve popunile, ostalo je jedna do dvije parcele slobodne zbog ljudi koji su morali, nažalost, zbog potresa preseliti u grad Zagreb, pa imamo jedan dohvat ruke. Nisam vjerovao da će ovak zaživjeti, da će biti ovakav odaziv, ali evo, sve je super krenulo. Jedino samo da nas još vrijeme malo posluži, pošto je svaki drugi dan kiša, pa nije baš za sadnju to dobro, ali nema veze, nadam se da će biti sve ok. Super smo zadovoljni, imamo još luka od prošle godine, zimnice, znači nismo cijelu zimu povrće kupovali uopće. Znači i financijska korist je primjetna. Dobro, prošle godine nam nije bilo jer smo dosta potrošili na alat, ali ove godine bi trebalo biti. Ove godine vlasnik vrtova odlučio je ponuditi neke dodatne sadržaje kako bi vlasnicima parcela boravak u vrtovima bio što lakši i ugodniji. Riješili smo pitanje vode, još jednu pumpu smo zabili, imamo znači vodu, roštilje spreman, klupice, stolovi, tako da bit će to jedna jako dobra priča. Znači nakon šljake može i druženje? Može i druženje, može roštilje, bit će dječje igralište dolje na ulazu, malo će se pošodrat parking, tako da evo radimo na svemu, ali sve kasni zbog vremenskih uvjeta, ali bit će to sve ok na kraju. Još samo da vrijeme posluži, pa da i ove godine domaće rajčice, salata ili lubenice ponovno nagrade vrijedne ruke za sav uložen trud. U Rugvici se održalo svečano uručenje ugovora o sufinanciranju projekata usmjerenih na poboljšanje materijalnih uvjeta u vrtićima na njihovom području. Ugovori su osigurani od strane Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, a ukupna vrijednost uručenih ugovora gradonačelnicima i načelnicima općina i gradova Zagrebačke, Varaždinske, Krapinsko-zagorske i Međimurske županije iznosi preko 5 milijuna kuna. U Rugvici su svečano uručeni ugovori u ukupnom iznosu većem od 5 milijuna kuna za ukupno 13 vrtića s područja 4 županije. Potpisane ugovore ispred Središnjeg državnog ureda za demografiju mlade svečano je uručila načelnica sektora za demografski razvoj Ivana Udovičić. Danas ovdje u Rugvici smo dodijelili 13 ugovora gradovima i općinama na području Varaždinske, Međimurske, Krapinsko-zagorske i Zagrebačke županije u ukupnom iznosu od 5 milijuna kuna. Ulaganje se odnosi dakle na objekte dječjih vrtića, radi se o novoj izgradnji ili poboljšanju postojeće infrastrukture. U okviru 5 milijuna sredstava koje Republika Hrvatska, to jest vlada, daje za poboljšanje materijalnih uvjeta naših vrtića, a napose onih koji su stradali u potresu. Kako je i grad Zaprešić stradao u potresu, mi smo se javili na natječaj, dobili nešto preko 100.000 kuna. Kroz ova sredstva poboljšat će se materijalni uvjeti u dječjim vrtićima te podignuti standard predškolskog odgoja i obrazovanja. Ovo je izuzetno važno s aspekta i demografskog razvoja i demografske revitalizacije. Prije svega radi se o infrastrukturi za najmlađe stanovnike. Izuzetno važno to podupirati, ulagati. Jedan je to od preduvjeta za ostanak obitelji i obitelji u zajednici. Prema pozivu za prijavu projekata usmjerenih na poboljšanje materijalnih uvjeta u dječjim vrtićima u 2021. godini, uvjete za sufinanciranje projekata ostvarila su 103 grada i općine. A osim vrtića, u Rugvici se radi na poboljšanju standarda školskog obrazovanja. Tako je župan Kožić obišao novo izgrađeni hodnik između zgrade škole i zgrade dvorane. Radi se o investiciji vrijednoj 2 milijuna kuna koju je u cijelosti financirala Zagrebačka županija. Dovršen je projekt izgradnje tople veze, odnosno hodnika između zgrade škole i dvorane osnovne škole Rugvica. Ovim 2 milijuna kuna vrijednim projektom osiguralo se da školarci ne moraju nakon tjelesnog odgoja ugrijani izlaziti van kako bi se vratili u školu na razrednu nastavu.
ovaj spoj dvorane i škole bio je veliki zahtjev naših roditelja u zimskim mjesecima, bio je veliki problem nakon tjelesnog odgoja, da ta djeca moraju ovaj dio proći po hladnome i evo uz pomoć Zagrebačke županije koja je izdvojila nešto manje od 1 000 000 kuna, uspjeli smo realizirati ovaj cijeli proces. Danas ovdje u Rugvici zahvaljujem se na obilasku ovog objekta i na kraju ovih radova županu, pročelniku Zagrebačke županije, našem načelniku, saborskom zastupniku. Evo, ovo je kraj prve faze radova koju su naši roditelji dugo i učenici očekivali i puno znači za našu školu. Nakon izgradnje hodnika, odnosno završetka prve faze radova u osnovnoj školi Rugvica, župan je najavio i daljnja ulaganja. Ono što pored ovog toplog hodnika planiramo iduće godine, to je obnova ili rekonstrukcija tavana, ali određeni dio zaštite od požara koje je također bitno učiniti. Ta investicija je planirana ili prema nekim troškovnicima koje imamo je negdje oko 4 400 000 kuna. Evo, donošenjem proračuna za iduću godinu bi osigurali ta sredstva i nadam se iduće godine i to realizirali. Načelnik Mato Čičak istaknuo je kako je uz pomoć Zagrebačke županije na području općine realizirano niz projekata, od poduzetničke zone preko društvenih domova do asfaltiranja cesta. Doktor obiteljske medicine Ivica Crnica, koji radi u ambulanti u Jakovlju, primijetio je da u Hrvatskoj nije još uvijek riješen problem zbrinjavanja lijekova kojima je prošao rok, igala kojima se aplicira inzulin i sličnog materijala van zdravstvenih ustanova. U tu svrhu pokrenuo je inicijativu koja je rezultirala time da će općina Jakovlje postati prva u Hrvatskoj koja će zbrinjavati kemijski, odnosno infektivni otpad iz kućanstava. Ladislav Pintar iz Jakovlja, koji boluje od dijabetesa, izračunao je da svake godine umiješani komunalni otpad baci otprilike 5600 komada infektivnog otpada, to jest igli, lanceta i trakica. Bolujemo se od dijabetesa 22 godine, puta 5600, možete se izračunati koliko je to sve skupo. Procjenjuje se da u Hrvatskoj 10% ljudi boluje od dijabetesa, od kojih su 10% ovisnici o inzulinu, što je otprilike 40 000 ljudi. Doktor Ivica Crnica svoju je inicijativu, za koju se nada da će slijediti čitava Hrvatska, pokrenuo u lokalnoj sredini. Mi te bolesnike stimuliramo da skupljaju te infektivni otpad na način da će dolaziti kod nas. Oni će dobijati jedan ovakav spremnik. To je spremnik za medicinski zarazni otpad kojeg će oni puniti svojim trakicama kojima mjere šećer, svojim iglicama kojima apliciraju inzulin. Kad bude to puno, donosit će to nama. Mi ćemo to skladištiti. Ništa ne bi bilo moguće bez lokalne samouprave koja im je pružila punu podršku. Općina Jakovlje je osigurala novčana sredstva za nabavu spremnika, znači za igle koje će biti uručene svim našim mještanima koji se daju inzulin. Kad napune, znači, spremnike, natrag će ih vratiti u ordinaciju, a mi smo osigurali jednu tvrtku koja se bavi zbrinjavanjem tako opasnog otpada i ona će ih to adekvatno zbrinuti. Meni je izrazita čast i zadovoljstvo što mogu danas izraziti podršku ovom projektu čiji je inicijator dr. Crnica i nadam se da će se to proširiti na područje cijelog Doma zdravlja Zagrebačke županije, a kasnije i naravno na što veći dio Hrvatske. Putem ovog projekta u ambulanti će se skupljati i lijekovi kojima je prošao rok, a zbrinjavat će se u reciklažnom dvorištu, za što su potrebna minimalna sredstva, a korist je velika. Ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs obišao je škole u Luki Kupljenovu te sportsku dvoranu u osnovnoj školi Antuna Augustinčića. Posebno je pohvalio standard i kvalitetu nove sportske dvorane osnovne škole Antuna Augustinčića, koju trenutno čeka tehnički pregled. Ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs obišao je škole u Luki Kupljenovu te sportsku dvoranu uz osnovnu školu Antuna Augustinčića. U obilasku su mu se pridružili župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić i gradonačelnik Zaprešića Željko Turk.
da je na vrhu ove dvorane solarna elektrana koja ovoj školi će davati, dakle, toplinsku i električnu energiju, a višak nije prodavati u sustav HEP-a. Nova trodjelna sportska dvorana vrijedna je 25 milijuna kuna. Osnovna škola Antona Augustinčića trenutno koristi staru sportsku dvoranu s kojom učenice razredne nastave ne ostvaruju propisanu satnicu tjelesne i zdravstvene kulture u dvorani, već koriste alternativne prostore. Djeca su već neka vidjela, jer smo imali dan škole kada smo obilježavali zapravo temu sport i zdravlje upravo u čast ove našoj novoj sportskoj dvorani, pa su vidjeli, moram reći, da su učenici doista oduševljeni. Mi trenutno imamo nekakvih investicija od 140 milijuna kuna, što je značajno, što su izuzetno velika sredstva. To je nešto što će također poboljšati kvalitetu kako dvorana, a onda odgoja, tjelesnog odgoja. Ministar je naglasio kako će velika sredstva iz Nacionalnog plana oporavka biti uložena upravo u sektor obrazovanja. 7,5 milijardi kuna. Najveći dio toga ide u upravo obrazovanje. Operativno će to krenuti negdje od početka sljedeće godine. Očekujemo odobrenje vrlo brzo, u roku od jedno mjesec dana, i onda imate ove neke administrativne postupke. Ministar Fuchs imenovao je ukupno 45 članova nove radne skupine za izradu dokumenta Nacionalnog plana razvoja sustava obrazovanja do 2027. godine. Cjelovita reforma obrazovanja donijet će prvu obveznu godinu predškole i cjelodnevnu nastavu do 2027. godine, za što će u dogledno vrijeme biti potrebno izgraditi dodatne škole i dvorane. Zagrebačka županija ponosi se sa svojih čak 25.000 sportaša, a najbolji od njih u 2020. godini bili su i nagrađeni. Zajednica sportskih udruga i Savez Zagrebačke županije uručili su najboljim sportašicama i sportašima te sportskim klubovima nagrade i priznanja za proteklu godinu. Zagrebačka županija uručila je nagrade najuspješnijim sportašima u 2020. godini. Zbog epidemioloških mjera ove godine nije bilo uobičajene svečane dodjele u organizaciji Zajednice sportskih udruga i Saveza Zagrebačke županije. Ipak najboljim sportašima u protekloj godini proglašeni su Helena Vuković iz judo kluba Profektu Samobor i Dino Bošnjak iz atletskog kluba Velika Gorica. Priznanje za najbolju žensku ekipu dobile su seniorske hokejašice hokej kluba Zelina, a u muškoj kategoriji nogometaši Hrvatskog nogometnog kluba Gorica. Najboljim sportašem s invaliditetom proglašen je Velimir Šandor iz atletskog kluba Uspon Velika Gorica. Nagrada za životno djelo posthumno je dodijeljena Davoru Štubanu. Župan Kožić istaknuo je kako se Zagrebačka županija svake godine trudi osigurati sredstva kojima pomažu rad sportaša i sportskih klubova, te je u protekle 4 godine u tom sektoru izdvojeno preko 26 milijuna kuna. Čestitke uspješnim zagrebačkim sportašima i sportskim klubovima. A istaknuli su se i zaprešički sportaši. Naime, u organizaciji Tekvando kluba Zaprešić održano je prvenstvo Hrvatske u formama. Okupilo se 26 ekipa te gotovo 250 natjecatelja koji su se natjecali u tehničkoj disciplini ovog borilačkog sporta. Nakon više od godinu dana pauze, održan je prvi tekvando turnir u Hrvatskoj. Ovdje se odvija prvenstvo Hrvatske u formama. Dakle, u tekvando imamo više disciplina. Jedno su borbe koje je na programu olimpijskih igara. S formama smo na redovitom programu ljetne univerzijade. Tako da, evo, naši mladići i naše djevojke mogu doći na univerzijadu, što je vrlo visoki stupanj. Jedini iznad je opet olimpijske igre, ali za sada sa formama još nismo na olimpijskim igrama. Dakle, ovdje je 26 klubova iz Republike Hrvatske, 230-240 natjecatelja je. Evo, obzirom na epidemiološke mjere, mogu ulaziti u dvoranu sukladno svojim kategorijama kad koja završava, pa imamo lijepo vrijeme, nemamo kišu, dakle, evo, sunce nas mazi, tako da možemo uživati u zaprešičkim ljepotama. Da. Je to neki važan pojas? Pa da, sad sam evo na drugom crvenom i uskoro polažem za crni. Crni pojas ćeš imati? Da. Wow.
Zašto se baviš tekvando? Zato što volim i jednostavno je to moj život. Nastupala sam bila prije u borbama, ali borba više nema radi te glupe korone i sada sam evo radi forma. Ovdje. Kako ti ide forma? Jesi osvojila koju medalju do sada? Jesam, imam 50 zlata, a ove ostale ne brojim. Zaprešički tekvando klub na kraju je osvojio dvije zlatne medalje u ženskoj pojedinačnoj konkurenciji, jednu srebrnu u muškoj, što je pošlo za rukom i muškoj ekipi, dok se ženska ekipa okitila brončanom. Čestitamo svim natjecateljima, a u sportske uspjehe priveli smo i ovaj zagrebački prsten kraju. Do iduće emisije mi ćemo prikupljati nove zanimljive priče iz našeg kraja, a vi i dalje pratite Televiziju Zapad. Do novog zagrebačkog prstena, lijepi pozdrav!